Evo još jedan komentar na glasovanje koje će nam uslijediti 15. a ključna točka će biti, kao što svi znate, glasovanje o dolasku ukrajinskih vojnika na obuku u Hrvatsku. Ovdje imamo jedno veliko razotkrivanje, a to da u Hrvatskom saboru stvarno imamo stranke koje bez obzira što se pozivaju na zaštitu hrvatskih interesa, djeluju, funkcioniraju, rade kao stranke koje su direktno dirigirane, instruirane od Putina. Dakle, radi se o desnici, radi se o kvazi desnici zapravo, radi se o strankama Domovinski pokret, Hrvatski suverenisti, koji ovdje evo, po meni imaju jedan stav koji, evo, za koji mene, ja ću reći, najblaže čudi. S druge strane, imamo ja Most koji uvijek u ključnim temama gdje se lome koplja u hrvatskoj politici ne daje politički stav, on je uvijek mlaka voda, tako da i ovdje evo, izbjegava ovu temu na, na sebi svojstven način. Dakle, sve teme koje su iznimno bitne, bitne ili najbitnije, oni će ih staviti u drugi plan i govorit će da su zapravo nebitne teme. I na posljedku imamo jadnu ljevicu koja je u jednom situaciji, u jednom između nakovnja i čekića, a to je želja da se podrži jedna suvisla odluka, a to je ova odluka, a s druge strane imaju predsjednika Milanovića koji je njihov eksponent i koji ih je doveo u jednu iznimno neugodnu situaciju. Ja vjerujem da će ipak na koncu biti razuma, iako ne ulažem velike nade da će u ovom desnom dijelu političkog spektra netko doći razumu, jer to očito postoje neki drugi motivi, ali vjerujem da će ova lijevi dio Hrvatskog sabora ipak na koncu shvatiti nužnost prihvaćanja ovakve odluke. Evo, toliko s moje strane, hvala lijepo. Vi vjerujete da će u konačnici 101 ruka biti 15. 12. dana? Vjerujem i nadam se da se to ne dogodi, onda stvarno bih rekao nema nas spasa. Jer jedna itekako logična odluka, to je da se pomogne jednoj napačenoj državi na jedan iznimno mali način, zapravo slab način, to je mala pomoć, je logična i svako koji ne želi prihvatiti mora se pogledati u ogledalo i reći zbog čega to radi. Ali ponovit ću, neka malo ovi gledatelji razmisle zašto neke stranke grčevito brane poziciju da ne dođe ukrajinska vojska u Hrvatsku na obuku, tek njih stotinjak. Ja ću opet ipak ostaviti jednu malu odstupnicu tim ljudima, mojim kolegama političarima. Možda je razlog isključivo što misle da ima glasova tamo gdje u ljudima koji danas favoriziraju Rusiju u ovom sukobu. Ali i to nije u redu, jer političar mora imati svoj politički stav i na osnovu njega skupljati glasove, a ne podilaziti glasačkom tijelu onda kada je u krivu. Dva pitanja uz vas, ako možete. Prvo, spomenuli ste sad Domovinski pokret i suvereniste kao neko ako djeluje kao da je dirigiran od Putina, prilike tako ste rekli ili već. Jeste li te tendencije primjećivali kod njih i u periodu kad ste surađivali s njima? Reći ću vam da su ti isti ljudi mene izbacili iz stranke zbog jedne nesuvisle stvari. Dakle, kad sam pozivao na javno zdravstvenu metodu cijepljenja, što je logično, što je cijeli svijet radio, a isto znamo, da je upravo Putin, odnosno Rusija, znači para obavještajno, kroz društvene mreže širila istu priču. Dakle, ja mislim da se tu možda radi ipak, ali nije bitan razlog, jer su oni direktno u komunikaciji, dogovoru, ili je to jednostavno zabluda, ali oni danas namjerno ili nenamjerno rade za Rusiju. Točka. Namjerno ili nenamjerno. Se je li tu rusko financiranje i tako dalje, to je tada ljudi iz stranke te jako ljutilo, pa vas zato sad pitam, kad ovo govorite o njima sada, kad se vratite unatrag? Ja ne znam tijekove novca u pojedinim strankama, dakle ja stvarno ne znam ima li tu financiranja crnih fondova i ostaloga, to je neka službe istraže, ali ono što je jasno i bjelodano, a to vide i novinari, a vidimo i mi, da neki kolege zastupnici danas rade upravo ono što bi napravio Putin da je u mogućnosti u Hrvatskoj. Ali prije te tendencije niste vidjeli? Pa gledajte, uvijek je tu bilo koketiranja, uvijek tu je bilo neke neeksplicitnosti i uvijek se tu znači išlo na ruku nekome, a taj se zove Vladimir. Putin ili još neki?
Dakle, mislim na gospodina koji živi u Kremlju. Još jedno pitanje, ako može, u društvenim mrežama se širi slika na kojima prelazite rukom preko vrata dok govori zastupnica Mrak-Taritaš prije dva dana u Saboru. Što ste htjeli time poručiti? Je bila neka šala, nisam njoj, ma ne, nešto ste to zabrijali. Ne znam, što je bilo? Nije bila ta poruka ovako? A ne, nisam njoj, nego nešto, ne, daj, molim vas, nemojte, budite ozbiljni, ajde. Znači, ma budite ozbiljni, molim vas, ajde. Mislim, nema što reći, nema pomoć ovom se radi, ali znam neka šara s kolegama neko nešto zaprkava, ali nema. Stvarno, evo, molim vas, malo ozbiljnosti, evo, čisto. Nemojte mi zamjeriti, ali evo.